Hvaljen Isus i Marija i dobar dan, dragi slušatelji. Slušate emisiju Biti mala Marija koju vodi i uređuje Lilja Soldo. I sami znate da evo već godinu dana slušamo samo o koroni, o nesagledivim gubicima u gospodarstvu, nižoj kvaliteti života, rastu nezaposlenosti, sve većem negodovanju građana koji žele stari život. Ali malo se priča o djeci koja su preko noći ostala bez zdravog i normalnog djetinjstva i koja su počela živjeti u sasvim drugim uvjetima života. Doživjeli smo da su škole zatvorene, nastava na daljinu. Gledamo ograđena igrališta na kojima je zabranjeno igrati se. Prestalo je međusobno posjećivanje i bezbrižno igranje. I zbog svega što se događa u svezi pandemije, posebno su osjetljiva djeca i na tu temu će nam dati odgovor poznata psihologinja Ivana Trlin, koja je danas naša gošća ovdje u mostarskom studiju Radio Marije. Dobar dan Ivana i dobrodošli u studio Radio Marije. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Ako možete na početku da se predstavite našim gostima i slušateljima i kažete nešto o vašem zvanju, radu, edukaciji i svemu što smatrate da bi slušatelji trebali znati o vama. Hvala. Evo, ja se zovem Ivana Trlin, kao što ste me već predstavili. Po zanimanju sam diplomirani psiholog i europski akreditiran psihoterapeut. Naime, poslije završetka studija psihologije ja sam nastavila svoju edukaciju dalje u oblasti psihoterapije i od tada sam završila više psihoterapijskih škola, među kojima i zadnja psihoterapijska škola poznata kao EMDR, u kojoj se obrazujem evo skoro već 10 godina. Tu sam stekla zvanje europski akreditiranog psihoterapeuta i europski akreditiranog dječjeg psihoterapeuta, prvog u Bosni i Hercegovini i šire. I nakon toga sam svoje usavršavanje nastavila u području za konsultanta, to jeste supervizora, evo uskoro mi slijedi i ta ispit i ta akreditacija. Radim kao privatni psihoterapeut već duže vrijeme, radila sam u raznim vladinim i nevladinim institucijama, nakon nekog vremena odlučila sam se da radim samo privatno, tako da kao privatni psihoterapeut radim u Mostaru već neko vrijeme. Radim sa klijentima svih životnih dobi, kao što sam rekla, akreditaciju imam i za rad sa djecom i sa odraslima, tako da moj rad obuhvaća i djecu najranijeg uzrasta sve do najstarije populacije. Evo, vi kao stručnjak veliki i iskusni psihoterapeut, da li smatrate da je pandemija različito utjecala na djecu različite životne dobi? Mislim na to, na djecu vrtićke dobi, školsku djecu, kao i na tinejdžere koji su i onako u najosjetljivijem razdoblju svog života. Pa sigurno da se ova pandemija različito reflektirala na djecu različite životne dobi, zato što djeca ne mogu jednako shvatiti. Naravno da dijete vrtićke dobi ne može shvatiti što se događa jednako kao jedan tinejdžer, ili da dijete školske dobi ima jednake probleme kao tinejdžer ili dijete vrtićke dobi. Djeca vrtićke dobi su možda najmanje promjena doživjela, ali oni još relativno i, hajmo reći, normalno odlaze u vrtić, ne moraju nositi maske i na neki način su drugačije tretirani od djece školske dobi koji u školu ipak idu po nekim pravilima, moraju nositi maske, različito funkcioniraju, ali moramo shvatiti da djeca vrtićke dobi, mala djeca, osjete najbolje emocije roditelja, anksioznost, nervozu, sve ono što vlada u kući, su oni nekako najviše na to osjetljivi i ne smijemo zaboraviti, znači, da se njima isto tako treba objasniti što se događa, jer oni vide da se neke promjene događaju, osjete da se događaju, tako da njima treba isto objasniti ove promjene, naravno sukladno njihovoj dobi. Djeca školske dobi
prolaze dosta promjena zbog samog načina kako pohađaju nastavu, zbog samog načina obrazovanja, dosta toga ide online, izolacije su česte, obzirom da zna cijeli razred otići u izolaciju, načina koji su obrazovali se, šta su trenirali, kako su se igrali. A isto tako djeca školske dobi prolaze dosta različitih promjena na samom razvojnom planu, proživljavaju neke svoje vlastite strahove, željni su socijalizacije, navikli su da se druže, tako da oni imaju sigurno svoje neke izazove. A ovo najosjetljivije razdoblje dječjeg života jeste samo po sebi ta adolescencija, zato što ona nosi velike hormonalne promjene, velike promjene u razvoju. Adolescenti su željni svoga vlastitog prostora koji su sada zatvaranjem u stan cijele obitelji na jedan način izgubili. I onako žele svoju autonomiju, žele znači svoj prostor, svoje vrijeme, tako da sigurno je tu izazov roditeljima boraviti s njima. Možda oni najbolje razumiju promjene koje se događaju vezano za pandemiju, mogu kognitivno najbolje shvatiti ove ostale dječje populacije, ali isto tako oni prolaze emocionalno najburnije promjene, tako da im ova pandemija sigurno utjecala puno na način kako se oni socijaliziraju, kako se oni druže, i obzirom da to traje već dugo, nije to više, ne pričamo o 15 dana, mjesec dana, dva mjeseca, to već traje preko godinu dana, oni su uskraćeni za puno tog dijela u socijalnim kontaktima, izlascima, druženjima koji je sada njima, u ovom dijelu njihovog života je to njima trenutno najbitnije. Evo naši slušatelji pitaju, na koji način da objasnimo djeci zašto je potrebno nositi masku, čega se bojimo? Zašto ne mogu slobodno trčati baki u krilo i baciti joj se u zagrljaj? Možete li nam dati savjet kako razgovarati s djecom ili tako da taj razgovor dopre do djeteta? Da osjete šta želite reći, kako im objasniti ovu situaciju. Ovdje je jako bitno naglasiti da razgovor trebamo prilagoditi znači uzrastu djeteta. Naravno da nećemo jednako razgovarati s djetetom od 5 godina i s djetetom od 15 godina. Tako da ćemo, znači kad razgovaramo, objašnjavamo zašto neke stvari činimo, zašto neke stvari ne činimo, ne smijemo činiti, ćemo to prilagoditi o kojem uzrastu se radi. Znači djeci manjeg uzrasta potrebno to slikovito objasniti, ako treba i nacrtati, prilagoditi da se tamo nalazi neki virus, znači zbog kojega mi moramo paziti na neke stvari, raditi određene stvari kao što su nositi maske, prati ruke, ne dodirivati dijelove tijela, ne dodirivati znači druge ljude, paziti na bake i na djedove. I zašto to sve radimo? Zato što nam je stalo do tih ljudi, stalo nam je i do sebe da se zaštitimo. Što se tiče djece školske dobi, oni to mogu malo bolje shvatiti, pogotovo adolescenti. I tu s njima možemo možda malo otvorenije razgovarati. S djecom vrtićke dobi to može ići kroz igru, kroz crtanje i često ponavljanje, znači svaki dan je njima potrebno ponoviti zašto ne dodirujemo rukicama usta, zašto peremo ruke, zašto dezinficiramo, zašto ne trčimo baki u krilo, da time nju štitimo. Dok s djecom školske dobi možemo malo otvorenije razgovarati, možemo pričati s njima malo više o toj cijeloj situaciji koronavirusa, da je sada to situacija koja je trenutna, koja je dosta ozbiljna, ali se ne treba bojati jer neće trebati zauvijek. Da sada radimo ove stvari privremeno i da će doći vrijeme kad ćemo mi ponovno moći se i rukovati, i ljubiti, i dodirivati, i ne nositi masku. I jako je bitno djecu školske dobi potaknuti da postavljaju pitanja, jer sam primijetila u radu sa djecom od kako se korona javila, da djeca imaju jako puno pitanja, jako puno svojih nekih misli koji uopće ne verbaliziraju roditeljima. Možda im je data prilika, možda nije, ja ne znam za svakog roditelja pojedinačno, ali mislim da je jako bitno svaki dan upitati dijete je li ima nešto što te zanima, je li ima nešto o čemu razmišljaš, ima li nešto što bi me volio pitati, što bi volio znati, mogu li ti ja u nečemu pomoći, jer kažem u razgovoru i u radu sa djecom vidjela sam da se dosta toga vrti po njihovim glavicama, što oni ne pitaju roditelje, nego imaju neku misao, onda stvore neku sliku o tome. Što se tiče adolescenata, opet kažem, to je posebno osjetljiva populacija. Isto tako je njima potrebno dati prostora i potrebno im dati vremena, ali isto tako im dati priliku da mogu s nama razgovarati, im kažemo
Ja često kažem roditeljima adolescenata da ih puste da naprave svoj prostor i da imaju za sebe taj prostor u stanu koliko je to više moguće, ali da im često pokucaju na vrata i da upitaju kako su i da kažu tu sam za tebe, ako trebaš o nečemu razgovarati, znači nekako da ne budu nametljivi, ali opet daju do znanja djeci da su tu, znači ako o nečemu želiš razgovarati. Ja bih se osvrnula i na to, recimo na ponašanje tinejdžera, jer su nas zvali neki od roditelja i žale se na njihovo agresivnije i buntovničko ponašanje, pa čak i neke psihotične promjene u ponašanju. Što možete savjetovati za takvu vrstu problema? Kako roditelj može pristupiti takvoj djeci i na koji način razgovarati s takvom djecom? Kao što sam već počela o tome govoriti, tinejdžeri su posebno osjetljiva populacija djece, pošto oni sada prolaze kroz period gdje sami prolaze svoj identitet, prolaze kroz razne izazove odrastanja. Cijela korona je jedan novi izazov i naravno da u svemu tome njihovo ponašanje može prerasti u jedno agresivno i buntovničko ponašanje zato što su im ograničene neke stvari koje mogu raditi, ograničen je prostor u kojem se mogu kretati, nemaju toliko pravo na svoju privatnost, roditelji su možda često i zabrinutosti nametljivi, roditelji su i svoje zabrinutosti možda postavili neka pravila i granice, pomjerili da zadiru u njihovu privatnost, tako da treba imati razumijevanja za to, ali naravno ne treba tolerirati. Treba im dati do znanja gdje su granice, treba im dati do znanja što se može, što se smije, što se ne smije i u svemu tome nekako pokušati poštovati njihovu želju za privatnošću, želju za intimom, da u tako malom stanu gdje su svi borave zajedno, cijela obitelj, svi su nervozni, napeti, sve je neizvjesno. Same situacije s koronom je sve napeto i neizvjesno, roditelji su napeti, tinejdžeri su napeti, imamo različite životne dobi u jednoj obitelji, u jednoj kući i sad ti tinejdžeri koji se pokušavaju pronaći i izgraditi svoj identitet, iskreno to je veliki izazov, ograničeni su im kontakti sa drugim prijateljima, sa drugim tinejdžerima, ograničeni su im izlasci, škola je poprimila sasvim drugačiji izgled, ne mogu steći puno ni socijalizacije, ni kontakata, ni u školi, ni vani. Tako da, da, treba imati razumijevanja za njih, pristupiti im na ovaj način, kao što sam malo prije rekla, znači dati im do znanja tu sam za tebe, ako o nečemu trebaš razgovarati, pokušati biti nenametljiv, ali isto tako i ne tolerirati ponašanja koja nisu socijalno prihvatljiva, staviti jasne granice govorenjem, razumijem da si nervozan, razumijem da si ljut, razumijem da si tužan, razumijem i šta god da dijete prolazi, pitat dijete kroz šta prolaziš, jel se osjećaš tako i tako, se osjećaš tužan, jel se osjećaš ljut, jel se osjećaš uplašen, razočaran i onda date do znanja, nakon što priznate znači djetetovu emociju, nakon što mu date do znanja da ima pravo da se tako osjeća, onda mu date do znanja šta vi očekujete od njega. Razumijem da se tako osjećaš, ali nemaš pravo lupati vratima, nemaš pravo udarati sestru, nemaš pravo psovati i da naravno za to slijedi određena posljedica. Nećemo sada zato što je vanredna situacija djeci dopustiti da zbog neke stvari prolaze koje inače ne bi prošle. Razumijem da si uplašen, razumijem da si ljud, ali ne možeš lupati vratima, ne možeš vikati, ne možeš se tako ponašati i to nosi određene posljedice i zato ćeš dobiti tu posljedicu. Isto tako moramo imati na umu da smo kroz ovo sve imali gubitaka, možda su ta neka djeca izgubila bake, djedove, stričeve, tetke, prijatelje, njihovi su prijatelji iskusili gubitak pa im onda oni sekundarno prolaze kroz taj gubitak, kroz gubitak prijateljevog oca, prijateljevog djeda i trebamo znači onda paziti da li tu dijete možda prolazi kroz proces žalovanja, tugovanja koji možda ne ide dobrim tijekom i posvetiti pažnju tome. To se naravno odnosi na one obitelji gdje se dogodio gubitak. Ali evo svakako treba i provjeriti ako je bio gubitak negdje u široj obitelji, da li je djetetu to teško palo, da li je to teško doživjelo. Ja bih se opet sada osvrnula malo na roditelje. Znamo da ni prije korone biti roditelj nije bila laka zadaća. A sad je još teže jer se treba držati pravila koja je čovjek sam postavio. Kako se jadni roditelji nose s problemom koronavirusa
kad su preopterećeni i poslom i osobnim problemima. Vidimo i sami da moraju zajedno učiti s djecom jer mnoga djeca nisu u stanju samostalno izvršavati svoje zadatke. Događa li se često da roditelji u ovakvim situacijama eksplodiraju, viču, psihički padnu? Da li vam se oni obraćaju? Da li traže pomoć od vas? Iskreno, roditelji ne traže pomoć isključivo zbog ovih problema, ali mi klijenti znaju reći koji su roditelji da im se ovo događa. Ja često znam reći da roditelji ne budu prestrogi prema sebi u ovom periodu jer je ovo stresna situacija za njih. Naravno da ova ponašanja nisu poželjna i da se ona ne bi trebala događati, ali su sasvim očekivano u ovako stresnom periodu. Nije lako biti roditelj ni u jednom periodu života, ni u jednom periodu u društvu, a pogotovo sada kada je korona, znači u pitanju, kada vlada pandemija, gdje roditelji imaju znači strah za financijski dio, imaju strah za posao, opterećeni su, znači ako moraju brinuti o svojim roditeljima, ako imaju nekoga koji je bolestan ili stari obitelj, brinu se za posao, paralelno rade od kuće, uče djecu koja ne izvršavaju možda svoje zadatke onako kako bi oni željeli i sve druge obaveze su znači dalje ostale na njima što se tiče kućanstva. Znači tu roditelj mora jednostavno imati dobru strukturu, dobro se organizirati, mora imati na umu da ovo vanredna situacija, dati sebi oduška, raditi stvari znači da se psihički rastereti, da uradi neke stvari koje su dobre i korisne za njega i jednostavno napravi dobru organizaciju. Djeca su možda školu malo manje ozbiljno shvatila otkako se neke stvari događaju online, tu možda tražiti od djece da budu samostalnija, da izvršavaju svoje zadatke, znači što je samostalnije moguće, da roditelj iako radi od kuće, da je to ipak posao, da radno vrijeme podrazumijeva rad. I evo jednostavno kažem, imat nekako i razumijevanja prema sebi, jer mislim da je lako zapostaviti sebe u ovome svemu. Imate starije roditelje, morate brinuti o njima, imate posao, morate ga završiti, imate djecu, morate im pokazati zadaću, kućanske obaveze, svakako trebate obaviti. Nekako je tu lako eksplodirati, lako je sagoriti. I naći znači sebi da to bude svaki dan neki odušak, da ja jednostavno ne dovedem sebe u situaciju, trpim mjesec dana i onda se izvičem na dijete, fizički ga kaznim ili ja psihički padnem u neku situaciju iz koje se neću lako dugoročno izvući. Znači jednostavno da to bude dobra organizacija, vikendi da se iskoriste kvalitetno i svaki dan da napravimo sebi neki odušak. I ću jednostavno naći neko vlastito zadovoljstvo tijekom dana za sebe. Hvala vam Ivana na ovako iscrpnim odgovorima i kvalitetnim savjetima. A sad ćemo napraviti jednu glazbenu stanku, pa nakon toga se vraćamo u emisiju gdje ćemo se osvrnuti malo i na stariju populaciju i posljedice koronavirusa po njihovu psihu i općenito život starijih osoba. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ja
sam te odkupio. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Imenom sam te zazvao, jer moja ljubav je istina. Moja ljubav je čist srca slomljena, jer moja Nastavljamo s našom emisijom Biti mala Marija, u kojoj je današnja gošća poznata psihologinja Ivana Trlin. Tema je posljedica koronavirusa na djecu, ali i na starije osobe, na koje ćemo se posebno osvrnuti u ovom drugom dijelu emisije. Nekako imam osjećaj da svi podsjećaju na to kako su starije osobe najrizičnije skupine, kako trebaju najviše da se paze, da se čuvaju, ali nitko ne piše i ne priča kako se oni emotivno i psihički nose s ovom epidemijom. Možete li progovoriti malo o njihovim strahovima, da ne obole, o njihovoj osamljenosti, jer ta izolacija može utjecati sigurno i na njihovo psihološko stanje? Da, svakako je ovo populacija koja je najranjivija i najosjetljivija što se tiče fizičkog zdravlja. Svi znamo da se od početka govori o tome kako su stare osobe najrizičnija grupa, kako je smrtnost najviša upravo u ovoj populaciji. I zamislite sada kad ste u ovoj dobi i već više od godinu dana slušate ove informacije, morate biti straumatizirani, morate biti sprepadani, jer sama pomisao da u starijoj dobi dobijete koronu već ne zvuči dobro i prognoze za vaše ozdravljenje nisu dobre. I sada kada se sjetimo da je početkom epidemije starijim osobama i djeci bilo u potpunosti zabranjeno kretanje, kako su oni to ozbiljno shvatili i neki su se od njih poslije toga, nakon što je dopušteno i kretanje i izlasci, ostali su jednostavno u tom strahu. Možete samo zamisliti kako je svima njima koji imaju unuke, većina ima, kad ih ne mogu zagrliti, kad sa strahom prilaze njima, kad ih gledaju sa distance, jednostavno to mora ostaviti psihološke posljedice, to mora ostaviti znači posljedice na vaše emocionalno stanje. Izlazite u trgovinu sa strahom, kupujete sa strahom, prolazite kraj ljudi sa strahom, prolaze blagdani, bojite se slaviti, želite vidjeti svoje najbliže i mislim da definitivno se ovoj populaciji i ovoj grupi treba malo više obratiti pažnje i možda raditi više emisija, televizijski, radio emisija, pustiti njima da se oni mogu javiti negdje, popričati s nekim. Moramo imati na umu da ovo nije populacija koja vješto barata sa tehničkim sredstvima, da oni mogu tako lako pristupiti internetu, da su informatički informirani. Znači to treba biti nešto što je jako jednostavno za njih, što im je dostupno, telefonske linije gdje oni mogu pričati o svojoj osamljenosti, o izolaciji, jer sigurno je njihovo psihičko stanje pogođeno. Da se oni osjećaju zapostavljeno i odbačeno od društva pa i od svoje obitelji? To bi možda svatko ponaosob mogao reći, ali moje neko opće mišljenje je da. Znači, mogli bi se osjećati tako, jer vi shvatite
da su to ljudi koji ma s godinama i kognitivni procesi slabe i opadaju, stariji ljudi nisu na kognitivnoj razini, na misaonoj razini, na intelektualnoj razini kao neke osobe srednje životne dobi ili kao što njihova djeca možda njih doživljavaju da su oni roditelji koji su bili prije 20, 10, 30 godina. To su ljudi koji, znači, opadanjem intelektualnih kognitivnih funkcija, dolaskom do demencije ili nekih sličnih problema, jednostavno oni ne shvaćaju ovu cijelu situaciju na način kako bi je shvaćali da su mlađi. I onda možda i njihova djeca ne shvaćaju da i njima trebaju posvetiti pažnje jednako kao i malom djetetu i objasniti, možda ćete objasniti 70-godišnjaku jednako kao i djetetu od 4, 5 ili 10 godina neke stvari. Zašto ne dolazim, zašto ne mogu, zašto neke stvari ne radimo kao prije, zašto on ne može neke stvari raditi kao prije. Znači, jer mi imamo u svojoj svijesti da je to odrasla osoba, da on shvaća, da zna, da mu je sve dostupno, ali nije. Znači, oni slušaju vijesti, oni čuju da se sve to nešto događa, vide da se mijenja, imaju strahove, ali mogu se osjećati odbačeno zato što mnoge stvari ne razumiju. Da li vi imate neki savjet kako se boriti protiv tih strahova? Jer imamo evo nekoliko poziva slušatelja koji uistinu se bore sa strahovima svojim. Jer su preopterećeni sa koronom, sa zarazom, jednostavno povukli se u osamu i traže neki savjet kako izdržati taj strah, prebroditi. Ja znam često reći od kako je krenula ova situacija s koronom da treba je ozbiljno shvatiti, da treba poštovati sve epidemiološke mjere, paziti se, pridržavati se svega, ali da ne trebamo dopustiti da to gdje do te mjere da nam naruši kvalitetu života i na kraju ćemo imati više posljedica po psihičko zdravlje nego što nam sama korona može napraviti. Naravno da je korona ozbiljna bolest, nitko to ne negira, da su posljedice katastrofalne i da mogu biti i sa smrtnim ishodom, ali pri tome trebamo voditi računa da mi moramo u vremenu živjeti, jer mi ne znamo kad će ovo sve završiti. Mi želimo da ovo završi što prije, ali ovo može, kao što vidimo, da traje, može potrajati još jako dugo. I u međuvremenu ne smijemo dopustiti da nam to naruši kvalitetu života. Znači, mi i dalje možemo, i stariji ljudi mogu, pridržavajući se svih epidemioloških mjera, živjeti kvalitetno. To ne mora znači da se oni trebaju u potpunosti zatvoriti, da u potpunosti trebaju izbjegavati ljudski kontakt. Mnoga istraživanja su pokazala, znači, da kvaliteta psihičkog zdravlja u starijoj dobi ovisi o količini socijalnih kontakata koji oni imaju. Znači, čujemo često, vidimo često da stari ljudi žive sami, pogotovo u gradovima, i onda su ti socijalni kontakti svedeni na minimum ako vi živite sami u stanu. Još i na selima i okolnim mjestima oko gradova to još može biti i ublaženo, jer u kućama je lakše doći, na selu je lakše doći do kontakta s drugima. U gradu vi ako ste sami u stanu, vi ste tu kao u zatvoru. Znači, imate rešetke na prozor, imate vrata i vi ste kao u kavezu. Ako ste sami, ako nemate partnera, ako živite sami, znači vi doslovno nakon dužeg vremena dolazite u situaciju da je vama, znači, mozak ne prima uopće puno podražaja iz okoline. Jednostavno sve je monotono, sve je jednolično i mozak to može podnijeti jedno vrijeme. Ja bih potaknula ljude da se ipak druže preko poziva, video poziva, preko balkona, preko dvorišta. Bilo da će izaći u park pa samo gledati ptice kako ću i cvrkuću pa će ih hraniti. Bilo da će sresti nekog sugovornika koji sjedi 2 metra na susjednoj klupi ili će samo napraviti jedan krug po naselju sa maskom i rukavicama bez ikakvog bliskog kontakta, svakako i ne bi potakla da se zatvaraju. Znači, ne morate vi doći u bliski kontakt s drugom osobom, ne morate vi čak ni vidjeti ljudsku osobu taj dan ili zbliza, dovoljno je da vi sjedite na klupi, da gledate druga živa bića, bilo da su to životinje, bilo da su to ljudi, da odete u prirodu, da berete biljke, bilo da odete na tržnicu, da kupite voće i povrće. Naravno, uz pridržavanje svih epidemioloških mjera, mislim da bi trebali sudjelovati u svakodnevnom životu, da se ne bi trebali povlačiti, jer je to više štetno za njihovo psihološko zdravlje. Hvala vam, draga Ivana, na ovako jednom iscrpnom i kvalitetnom savjetovanju, a prije svega i na pojašnjenju ovog stanja, za koje možemo reći da je sve osim da je normalno stanje. I hvala vam što ste došli
što ste pristali da budete gošća u studiju Radio Marije u Mostaru i u jednoj ovakvoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Evo, ako sam ikome uspjela imalo pomoći, meni je drago i pozdrav svim vašim slušateljima. Dragi slušatelji, ovo je bila još jedna emisija Biti mala Marija, koju vodi i uređuje Lilja Soldo, u kojoj je psihologinja Ivana Trlin bila gošća i nadam se da je svojim savjetima uspjela pomoći mnogima koji su se nosili ili se nose još uvijek sa ovakvim i sličnim problemima. Želim vam svako mir i dobro i lijep pozdrav iz studija Radio Marije u Mostaru.